Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na otvaranje izložbe Sjenke, dan i noć, autora Milovana Miće Rakonjca. Rođen je u Bijelom Polju, srednju likovnu školu Petar Lubarda završio je na Cetinju, smjer grafički dizajn. Diplomirao je na Fakultetu umetnosti Priština Zvečan na odsjeku grafički dizajn u klasi profesora Vidana Papića. 4 puta je dobijao nagradu za likovno djelo na Bjelopoljskom likovnom salonu. Učestvovao je na više likovnih kolonija internacionalnog karaktera. Izlagao kolektivno više puta i imao 4 samostalne izložbe. Živi i stvara u Bijelom Polju. Miće Rakonjac je umjetnik koji je uspio da se zaigra svjetlošću i sjenkama u svojim djelima. Njegovo umijeće nije samo crtačko, već i fotografsko, jer taj medij u kombinaciji sa crtežom čini okosnicu tehničke izvedbe radova koji su izloženi pred vama. Kao crtač, a po vokaciji grafički dizajner, ovom izložbom predstavlja ne samo tehničku vještinu, već i duhovnu viziju umjetnika koji je duboko prodro u srž ljudske duše. Ova izložba je spoj tehnologije i umjetnosti, gdje digitalno postaje platno na kojem sigraju sjenke, stvarajući slike koje su istovremeno realne i nadrealne. Svjetlost dana i tama noći, uparene sa predviđenim korištenjem kompjuterskih tehnika, stvaraju dinamične i duboke radove koji nas inspirišu i podstiču na razmišljanje. Umjetnost Miće Rakonjca nas podsjeća da je svjetlost uvijek prisutna, čak i u najmračnijim trenucima, pružajući nam nadu i inspiraciju za novo stvaranje. A sada bih zamolila direktora naše ustanove i pisca predgovora za katalog Aleksandra Ostojića da kaže i on nekoliko rečenica o ovoj izložbi. Ovako, ja sam planirao da za noć ja sam pročitam zapravo jedan dio iz kataloga, odnosno iz tog teksta koji sam pisao, a dalje to neću učiniti, ostavljam to vama. Negdje bih ovako naglasio da je ova izložba nastala kao jedan vid saradnje ne samo sa Mićom, već i uopšte umjetnicima sa sjevera Crne Gore koji na posljednjem sastanku u Bijelom Polju grupu umjetnika koji će vjerojatno izlagati na Vojkovačkom likovnom salonu, odnosno na salonu Sjeverne regije, kako će on nositi naziv u budućnosti, govori zapravo o jednoj saradnji umjetnika sa sjevera i njihove promocije u svim opštinama na sjeveru, tako i ova izložba već je obišla nekoliko gradova na sjeveru, prije djelanja bilo je u Mojkovcu, naravno, pošto je turnajskog tipa, bit će i u Beranama, postavljam da uskoro, naravno. Tako da, eto, ne bilo je i razlog da apelujemo na sve one koji žive u južnim krajevima Crne Gore, pogotovo na Podgoricu, da postoje umjetnici na sjeveru koji rade, koji žive, stvaraju, da prosto malo, eto, pogledaju i sjevernije od, na primjer, Kolašina ili Bjelasice. Ovdje u samom ovom tekstu, negdje osvrćući se na tu vječnu temu tamnog i svjetlog, koja je ne samo inspiracija u umjetnosti, već i negdje jedan odnos u vidu kontrasta, jedan zapravo likovni element koji stvara gotovo, koji je neizostavan i koji se stvara gotovo svim djelima. Ovdje je to negdje u svijetlu tamnoj izvedbi. I ono što bih naglasio jeste da taj motiv koji je inicijalno, kao što ste i vidjeli sami, jedna zapravo mala figura, jedna figurina zapravo na kraju koju je Miće ovako na specifičan način modelovao, kako ona postaje jedan običan predmet, kako ona postaje zapravo tema koja stvara one druge teme, duboke za promišljanje, filozofske, koje se tiču svjetlog i tamo. To je zapravo onaj i negdje u razgovoru sa Mićom moment kada umjetnik u jednom običnom predmetu ili u nekom običnom motivu šetajući se kroz, na primjer, grad ili kroz svoj kraj,
uvidi određene momente koji drugi posmatrači ne vide i onda ih negdje prenoseći i transponujući kroz medije različite, u ovom slučaju je to fotografija, crtež i retuš, pretvara u sasvim nešto drugo, nešto potpuno novo. Mislim da je to zapravo kod ove izložbe zanimljivo, što je ona, iako su to na prvi pogled samo crteži, ona je više medijalna iz razloga što sami radovi nastaju tim principom. Eto, toliko izbjegao sam da vam čitam tekst iz kataloga, nadam se da ste to učinili sami. Sada bih pozvao Miću da nam se obrati i eto da i nešto i sam kaže o sebi tom radu. Sjenke, svi znamo od sjenka, šta je sjenka čovjeka, sjenke je zašto, sjenka